frajer gleda gore kad neko odgovara viče. I piše banka i vrijeme. Točno na koliko. Je, to piše na televiziji, ne, a ja sam bio u studiju na HRT-u tamo kad se to snimalo. Znam da ne vidim ništa. U HRT-u sam. Na televiziji mjere. Ti sam učiniti nema djecate. Ja sam nema djecate i vide koliko. Bio sam u tehničkom poslu. Tebe je baba čeite. Nije, to smo odraditi, morate sve znati, neće problema. Da. Okej, znači počet ćemo od tebe, Jelak, sa prvim pitanjem. Start. Znači ovako, koliko Star Trek filmova je snimljeno do sada? 10. Točno. Nikola. Ko je režirao Star Trek 2 The Wrath of Khan? Dalje. Znači prvi. U kojem blockbuster SF filmu se pojavljuje Brad Spinner uz Will Smitha? Dalje. Ternek. Prvo pravilo akademijskih pravila stjecanja je... Bobo, koja je prijašnja komanda kapetana Picarda? USS Stargazer. Točno. Zvonko, koji je bio prvi film kojeg je režirao Jonathan Frakes? Tomica, jesi ti izmislio ta pitanja? Netočno. Tomica, koji čin ima James T. Kirk u Star Trek The Motion Pictures? Admiral. Točno. Lovro, čega je još Sisko bio kapetan osim Defianta? Što? Čega je još Sisko bio kapetan? Samo da se sjetim. Čega je još Sisko bio kapetan Kad je osim Space Nine-a? Ne. Pa kak nije? Ne. Samo da se sjeti. Bejsbolske momčadi. Gorane, neprijatelj Borga iz fluidnog svemira je vrsta? X472. 8472. Mislove, gdje se nalazi Star Trek Academy? U kojoj gradu? Da. San Francisco. Točno. Brick, koja je boja vulkanka krv? Plavi. Netočno. Armin Shimmerman ili ti ga Quark se često pojavljaju u kojoj još kultnoj TV seriji? Da to znam. Jednom nogom u grobu. Točno. Bobo, gdje su prvi put sreli Picard i Kirk? U filmu... U kojem mjestu su prvi put sreli Picard i Kirk? Ja, to je Picardove kuće ovoga... Kod Kirkove kuće ovoga... U kosmosi. Netočno, u Nexusu. Pa to je to. Ne mogu to priznat. Zvonko, Voyager je izgubljen u kojem kvadrantu? Delta, točno. Tomica, Dominion se sastoji od 3 rase. Kenjoliki, Jem Kadara i... Vorta. Točno. Lovo. Šan! Ko je Šan? Okej, Goran, koga Pitaš za Lovro. Dobro! Bobo. Brick. A nije ti Tomica? Šta, Mr. Bobo? I Lovro, četiri nominiraš? Kaj? Koga stiš? Mislila. U TOS-u prva epizoda u kojoj se pojavljuju Romulanci, te se po prvi put događa da ljudi vide izgled Romulanaca. Zove se... Balance of Terror. Točno. Znači, Ternek, ako točno odgovoriš na ovo pitanje, onda idemo u pripetavanje, ne? Već si to pisali. Ako krivo odgovoriš, onda je Tomica najtrekijasti treki. Najgeek. Koliko Enterprise ima paluba? Koji? Enterprise NX-01. 8. Netočno. 7. Daj! A ima pol čekao. Brojio balkon, man! Ispreo skriven u Morpheus. Tomica, kako se osjećaš? Neki se uspio
nikako. Zapravo je čudo.